Наска е сръбски църк. Това ми се даде ово сбор. Наска е сръбски църк, църк, вито е чале, да знаеш. Ел бре чале, може да му живито ябълко. Може да му живито. Оно ко? Може да му живито круш. Ена, ена, ена. Е, права Сърбия. Е, орал. Е, то да ме окрил. Орал. Оде мой Сърбия. Ка се ебе. Od koji da govor? Ona što više. Što? Nije da više. Rekao je Dragana. Dragana. Koliko je? Šta je? Da, idu koja ti. Ko vodi? Srbija? Znači, ne valja. Šta je to? Koji materijal? Nisi to počera se boli. Vlad, ovaj je pošto. Pa, voga ti, osam, pet, ne taj, on se pata za glavu. Gdje si ti? Ajde, ba, slikaš plašo, si si ja. A gdje si ti u pet ima, to ja tražim, pa tebe. Pa tražiš, ne upatio si plašo, si si ja snima. Viš koliko je osam, slikaj ovi, dobro. E, ja imam ovo. Imaju oni studije. S jedne i druge strane pokrije. Vega moje Haneke, ljudi, moje ljudi. Ovo samo dva aše, ovako zbijema i mišanje. To nekad bimo. A izgleda ti. Ma mora mi kurac popusti Šugar, Jugoslavenska udba i Srbska i Engleska. Svi zajedno. Ja, Jugoslavenska, ti i Bosanska. Ne, izgledeš. I Bosanska isto. Ne, ti to mogu izbrzati. Dobro. Ti sve je to. Pa mi dobi, ja. Slušaj. E ti... Juče zovem brata, znači nije da nek juče ga zovem, priča sa njim sad tipo na telefon. Odakle? On je u policiji. U toj opodni. Ja. Kaliforniji. Juče, znači to je, eto, pješa najtiški. Na ovo njima trojica. Čija jesteju. Lazer. Jer nije čija je... Udružena. Udružena, ja. Svi sad sjedi, gotovo je, bilo je ono, razgojeno do prije, pa ja. Možda se iće za sjeća, kad ja kajem onaj tamo pije kao ovaj val. Pa kaže, ajmo u šeri. Gore, gotovo je, oni se ne iskupa, oni se bolje zajbavaju ili mi ovdje. Ajde ovdje, ja. Oni sada provaljivaju. A ja, nemoj. Ko je? Onaj kaj? Pa neće opet rati. Nema, znači, ej. Ko je sad dole nekako postalo blesovo, kako gledaj? Nema. Sjede i skupa, ne bi tu koji, danas će u jedan sapi, a ja prije vlasti, sutra će u srpski, tak sutra u muslimanski. A ne bi svaki dan sutra? Sutra jedan dan, vako sjede, ima, kaže, ajmo kaže. Ima kantonska policija, ima ona i država. Ja? Znam ja to. Moj rođa tamo to je smješano u policiji, znaš, da pravali. To moj sada, ovo niče ga zove, oni nisu da ne kaže. Pa stražali su svi na kraj krajeva. Eto, juče ga to, daleko kurac je vrat. Pa kako ne? Kurac, jedan, imao svoje šanse, ali da voda. Pa gdje si zdravo? To ti govorim da ne. Zdenko, gdje si zdravo? Pa gdje si? A što ovaj, probi da motinira se kako zimu. Bilo je šanse. Pa ne moraš šanse. E, jeba ti je, Boga. Pa ne moraš vrat nešto uči. Nije to samo što ne mreš reći. I gledaj gdje je ko, porođen, rođen, kako ti rekao. Jebi ga! Ti je 100-200 godina, nemaš ti izbrisat neku nas. Ti platio Zenko. Nema ne izbrisat. Zenko. Tu znači klop. No, nije samo što je ne mreš klopca, ako je čovjek u nekakvoj drugoj državi.
puno godina. To je učari. To je njegovo i gotovo je. Zdenko, jebate Bog. Zdenko, posano. Ej, Zdenko. Oni su nema pjeva, čevove. Ma, nema pjeva. Spate ovo piće li pije ili šut? Nije on bolan Vuk Karadžić, on je Vuk jebač. On je z jajca. Hoćeš ti platiti ili pobiti? Hoćeš ti platiti ili pobiti? Ja mu se napio, znam kako će s nije napio na kamer.